Današnja priča govori o mrtvoj bebi u koferu. Pomiče li vjera planine, čini čudesa i uskrsuje mrtve? Kakve veze s ovom bebom ima Padre Pio? Poslušajte. O dođi, stvorče duše svet, pohodi duše vjernika. Hvaljen Isus i Marija, ja sam Vid Milković, a vi ste na YouTube kanalu Stopama Padre Pia. Ovaj redovnik, kapucini čudotvorac, i danas čini mnoga čuda i zagovara nas kod Gospodina. Na ovom kanalu možete čuti zaista čudesne priče iz života ovog velikog sveca. Zapratite kanal, lajkajte i podijelite naše videe vašim prijateljima i članovima obitelji. Kako smo već spomenuli, u ovoj priči radi se o mrtvoj bebi u koferu. Premda je teško zamislivo, zaista se dogodilo, i to u San Giovanni Rotondo. Jedna beba stara svega 6 mjeseci bila je vrlo osjetljivog zdravlja, a čak joj je prijetila smrt. Majka je učinila sve što je mogla s medicinske strane, no kako je bila žena velike vjere, pomislila je kako bi mogla odnijeti dijete Padre Piju, a on bi mogao posredovati kod Boga za lijek. Odlučna da tako učini, uzela je bebu u naručje, svoj kofer i uputila se vlakom na udaljeni put do San Giovanni Rotonda s bebom u rukama. Na putu se zdravlje njenog sina toliko pogoršalo da je ova malena, nevina, boležljiva beba umrla u majčinim rukama. Majka je bila u tolikom stanju očaja da je, ne znajući što da radi, umotala bebino tijelo u odjeću i stavila je u kofer. Bila je odlučna nastaviti put bez obzira na sve, čvrsto vjerujući da će joj Padre Pio pomoći. Stigavši u San Giovanni Rotondo, nastavila je putem do crkve, otrčala uza stube zajedno s koferom u ruci i stala u red gdje su ljudi čekali ispovjed. Strpljivo je čekala u redu, a kada je napokon došao red na nju, ušla je kod Padre Pia i bacila mu se pod noge, gorko plačući. Otvorila je kofer kako bi Padre Pio vidio što se dogodilo. Tamo je bio prisutan i doktor Sanguinetti, glavni liječnik bolnice, koji je bio užasnut kada je to vidio, jer da ova beba nije već umrla od bolesti, zasigurno bi umrla od gušenja u koferu. Kada je Padre Pio vidio ovu mrtvu bebu, probljedio je i obuzele su ga emocije i suosjećanje prema ovoj jadnoj majci. Pogledao je prema nebu i molio nekoliko trenutaka preklinjući Boga. Nakon toga okrenuo se prema majci i rekao: "Zašto tako glasno plačeš? Zar ne vidiš da ti sin spava?" Ovo nam je poznato jer se slično dogodilo u Evanđelju, kada se glavar Jair poklonio Isusu do zemlje i rekao mu da mu je kći umrla, ali da on samo stavi ruku na nju i oživjet će. Isus je, ušavši u njegovu kuću i vidjevši bučno mnoštvo, rekao da djevojka nije umrla, nego spava. Majka iz naše izuzetno čudesne priče pogledala je svoju bebu i vidjela kako ona zaista samo mirno spava. Sreća te majke bila je neopisiva, a njezinim radosnim uzvicima svjedočili su svi koji su u tom trenutku bili prisutni u crkvi. Moli, nadaj se i vjeruj. Riječi su Padre Pia i za naš život. U ovoj priči vidimo duboku vezu koju je Bog dao obitelji, te kako je blago ovo malo dijete bilo ovoj ženi čiste vjere, koja nije prezala ni pred čim, pa čak ni pred smrću, kako bi spasila svoje dijete. Zaista kažem vam, ako imate vjere ko zrno goruščino, te reknete ovoj gori, premjesti se odavde onamo, premjestit će se i ništa vam neće biti nemoguće. Ako ste novi na kanalu, provjerite jeste li se preplatili i kliknite zvono podsjetnika. Nastavite gledati i slušati naše druge priče. Za vas smo pripremili poseban apostolat pod nazivom Voljeno dijete Padre Pia. Apostolat je to kroz koji vam prvenstveno nudimo redovito služenje svetih misa na vaše nakane, molitvu, duhovnu podršku i zahvalne darove koji su za vas pomno birani. Kliknite na poveznicu koja se nalazi u opisu ovoga videa, a koja će vas odvesti na našu web stranicu gdje je objašnjeno kako se uključiti u apostolat. Također na našoj web stranici možete upisati svoje molitvene nakane za sljedeću svetu misu koju će svećenik služiti na nakane svetog Padre Pia
i vaše nakane. Oče Pio, moli za nas.